Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u novo izdanje emisije Svjedočanstvo vjeri. Govorit ćemo o pismima koje je naša čitateljica Kristina Meves dobijala od svojih nepoznati ljudi koji su za nju govorili da i može otkloniti probleme. Koliko mi, dragi slušatelji, danas možemo pomoći drugim osobama za koje nikada nismo čuli. I jedne prilike tako dođe nama pismo na vrata sa upitom o pomoći. O raznim pomoćima. Duševnim, psihičkim, problemima u obitelji, pronalazak posao, mladenački problemi, loše ocjene u školi. I mi se odlučimo da im ipak pomognemo. Kroz odgovor na to pismo. I kada svijet pročuje da mi pomažemo takvim osobama, onda krene dolaziti još više pisama, još pisama. Ali zato ne tražimo nikakvu naknadu, nego tražimo naknadu kod Gospodina. Jer to ono što katolička jest dužnost, pomagati jednim drugima. I u ovom novom serijalu emisija Svjedočanstva vjeri vidjet ćemo kako autorica Kristina kroz odgovore na upita, na pisma, odgovara i pomaže svojim nepoznatim, nevidljivim prijateljima, koji joj se ispovijedaju kao da je svećenik, kao da je psiholog. I ona im u tome i pomaže. Ovu prvu emisiju krenut ćemo od mladih. Koliko smo se mi sami, počev ja od sebe, a i drugi mladi, susreli sa lošim ocjenama u školi. Koliko smo puta bili proganjani, izrugivani od strane, pod navodnike, boljih učenika. Jer su u tom trenutku imali bolje ocjene i bili su više angažirani u školi. I koliko to utjecalo na nas, ostavilo trag, osjećaj manje vrijednosti. Pa čak smo sebe nekada nazivali glupim. A napose kada dođemo kući i treba priznati ocu i majci da smo dobili jedinicu. Nije lako, jel tako? I čak ako im obećamo da će im popraviti tu ocjenu, ispuniti, mi dobijemo još jednu jedinicu. U nadi, u želji, čak i uloženi trud. Ali ambijent u kojem odrastamo, učionci u kojoj sazrijevamo, nismo se pronašli. Prijatelji za koje mislimo da su nam prijatelji samo zato što idu s nama u razred, zapravo i nisu prijatelji. Nisu ni kolege, jer nisu kolegijalni. Još ako se nalazimo u dobi tinejdžerskoj, to nas sve onda pada u vodu. Tada mi sami sebe zapravo tražimo. I kako zapravo pomoći takvoj omladini, takvim učenicima? Kroz jedno pismo koje ćemo pročitati, baš jedna mlada osoba se osvrnula Kristini, izjedovala ju se. Rekla je kako je zapravo ona pod navodnike glupa i da ne može svladati određeno gradivo. A u nastavku emisije poslušat ćemo što je to Kristina odgovorila. Osjećaj manje vrijednosti u mladenačkoj dobi. Draga gospođo Meves, dugo sam razmišljala da li da vam pišem. Imam 15 godina i toliko mi se vrte po glavi razne stvari koje ne mogu riješiti. U nevolji sam. Dobila sam ispravak školske zadaće. To je bio najgori rad. Tako sam deprimirana. Kod kuće je bilo vike jer tiraniziram braću, kako je govorio sam otac. Naprimjer, dugo sam držala u ruci igračku mlađega brata, jer sam je htjela pogledati, a moj brat sve glasnije vikao. Daj mi to. Tada sam miješao otac, odjurila sam u svoju sobu i plakala. Često plačem u posljednje vrijeme, vjerovatno iz sažaljenja prema samoj sebi.
žalim samu sebe jer nisam ni za što nadarena. Glupa sam, ne mogu samostalno misliti i ponavljam ono što su mi drugi već rekli ili što sam naučila na pamet. Neugledna sam i debela. Nitko sa mnom ne želi imati posla, nema čak ni dečka. Moja me braća ne vole. Osim toga, često mi se vlaže dlanovi, što je, na primjer, na plesu vrlo neugodno. Pohađala sam sa sestrom prije godinu dana tečaj plesa. Ona je odmah dobila partnera zgodnog dečka, dok sam ja dugo stajala sa strane, onda mi je prišao neki blesav tip, koji uopće nije znao pravilno slijediti takt. Nedavno sam bila na zabavi. Nitko nije sa mnom plesao. Neki su samo kratko vrijeme sa mnom pričali, ali tek kada bih ja započela razgovor. No uvijek je tako. Nikada me ozbiljno ne prihvaćaju. Skoro se nitko ne brine za mene. Vidite, opet moram plakati. Jako se sramim kad me netko vidi uplakanu. Ovdje u mojoj sobi čak se pomalo radujem da smijem plakati i da sva tuga izađe iz mene. Što duže razmišljam, sve mi je jasnije da sam nitko i ništa, da mi nitko ne može voljeti. Moji rođaci kažu da me vole, isto mi kaže moja prijateljica, ali to jednostavno nije istina. Mene nijedan muškarac nikada neće voljeti. To naprosto nije moguće, to nikako ne ide. Katkada mislim da mi još samo može Bog pomoći, jer on je konačno poslao na ovaj svijet mene. Da bar to nije učinio. Toliko bi ljudi imalo jednostavniji život. Tko god kaže da me voli, vidi me samo da sam vesela. Ali kad bi vidio kakva sam unutra, već bi mi odavno krenuo leđa. Mnogi me ljudi pozivaju goste da kod njih provedem praznike, upravo zbog mog veselog ponašanja. Mogu se do određene granice pristojno ponašati, mogu slušati kada netko propovijeda, dajem ljudima za pravo i kažem ono što žele čuti, ne pravim poteškoće. I mogu biti ljubazna i tako ponašanje gotovo nevjerojatno privlači ljude, koji su navikli da se današnja mladež tako ponaša. Znate, zapravo ne znam kakva sam u istinu, znam samo da sam glupa. Katkada kažem da drugi me uopće ne razumiju, jer sam se tako neprestano izrazila. Pa to što sam rekla nema nikakvoga smisla. Vjerujem da je vama vrlo teško shvatiti što želim reći. Ali to je naravno moja krivica. Vapim za razumijevanjem sa svim glupim iz vida da me ljudi uopće ne mogu razumjeti, jer se tako uglađeno izražavam. Sigurno razumijete vrlo malen dio moga pisma, ipak sam vam zahvala što ste ga pročitali. Iz ovoga pisma vam može uistini biti jasno da od mene nema nikakve koristi. Čak se ne isplati da mi odgovorite. Tako da ću sad na brzinu poslati pismo da se ne predomislim. Srdačan pozdrav, vaša Anakin. Dragi slušatelji Radio Marije, nakon ovakvi teški riječi jedne mlade osobe koja nije zadovoljna sa svojim životom, svojim ocjenama u školi, svojim izgledom, koja je svjesna da ju drugi zapravo govore da je vole, da je prihvaćaju, ali ona uistinu duše zna da je to laž, jer to govori njezina najbolja prijateljica i njezini roditelji, što očekuje svako da mu istinu kažu, pa nekad i prelažu. Ona je svjesna da dođe u društvo zato što prihvaća svakoga. Zato što je veseljak, zato što se ne ustručava, drugima bude smiješna. I kada mi, dragi slušatelji, shvatimo da smo takva osoba, da nas drugi prihvaćaju samo zato što smo im zanimljivi, a ne zato što smo im simpatični radi svoje prirode. Kako pomoći jednoj takvoj mladoj osobi? Kako je ohrabriti
I kako je zapravo reći da je u krivu, da će se to promijeniti? Pogotovo kada se nalazi u tinejdžerskoj dobi. Kada djeca ne paze šta će drugima reći. Kada djece postaju ljudi koji ne misle i nisu tolerantni, nego se ponašaju zapravo onako kako oni žele. Ne gledaju hoće li drugoga povrijediti ili neće. Ne brinu se za svoje posljedice ukoliko će ih imati. I tim mladim ljudima nije nikako lako. I na kraju se mala djevojka uzdala u Boga. On joj jedini ostao. Čak i njega ponekad u kušnji, u teškim trenucima krivi zašto je stvorio, kada je niko zapravo drugi ne želi. Ali Bog ima svoj plan. Sada ćemo pročitati i poslušati što je to Kristina odgovorila na dječju poruku. Draga Ankatrin, uistinu je žalosna slika koju mi o sebi daje 15-godišnja djevojka. Glupa je, debela, nekomunikativna, cmizdri i ljuti svoju jadnu mladu braću, nedarovita je i zbog toga se svađa s Bogom. Ne vjerujem da je to sva istina o jednoj 15-godišnjoj. Mislim da niste nipošto pravedni prema sebi. Da pači, naslučujem da se pomalo sa zadovoljstvom pravite mnogo gorom nego što zapravo jeste. Na osnovu čega to zaključujem? Prvo, kažem da vas rodbina stalno poziva u goste. Ne poziva se mlada osoba često ako s njom čovjek nije proveo ugodne trenutke. Izgleda da vaše veselo srce ipak ima neke veze sa dražesnom Ankatrin. No ona to jednostavno neće primiti na znanje. Drugo, tu Ankatrin doduše nitko ne razumije, no ona očito ima dobru prijateljicu. Molim vas, zar to ništa ne vrijedi? Mnogi bi vam na tome zavidjeli i to je znak da ste komunikativni. O tome bih vam željela još nešto reći. Sasvim je prirodno inteligentno iskustvo kad u vašoj dobi zaključite da vas nitko ne razumije. To je točno. Kada naime čovjek ne može do kraja shvatiti kao što se to ranije pretpostavljalo barem za majku. Ne kaže se da bi čovjek i vješt u govoru baš sve što osjeća izraziti riječima. Dapače, u biti čovjek ni samoga sebe ne razumije tako lako. Duboko u srcu sami sebi ostajemo uvijek tajna. Zato onda očekujemo da nas okolina savršeno razumije. Katkada zaljubljenima uspije da se u jednom trenutku prožmu, ali to su svejedno rijetki trenuci našega života. U stvari vi, Ankatrin, očekujete naravno upravo takvo razumijevanje, a to ne biste smjeli. Ne biste to smjeli očekivati od bilo koje vama bliske osobe. Morate još strpljivo tražiti tog vašeg jedinoga čovjeka. U stvari upravo to vas i tišti, mislite, sasvim je nemoguće da vas jedan čovjek, jedan muškarac, jednoga dana zavoli, jer vi ste, jeli debeli, jeli glupi. Draga Ankatrin, tko gaji takve misli može se usporediti sa mladim lijepim cvijetom na koji neko svakoga jutra istrese tovar smeća. Cvijet mora tako postati sasvim neugledan, tada nitko više neće otkriti ga s radošću i reći kako lijep cvijet. Ostaće neopaženjen. Tko sebe prezire, postaje neugodan. Preziranje vlastite osobe stvarno nije vrlina. On je čak neka vrsta grijeha. Bog vas nije obdario nikakvim darom, kažete. Stvarno, zar mislite da nije prekrasan dar biti mlad? Zar mislite da nije nikakav dar biti zdrav, imati braću, očito i roditelje koji se vama brinu? Imati zdrav mozak i biti sposoban za učenje. Zamislite uz malo mašte da svega toga nemate.
Tek tada ćete moći sagledati koliko zapravo treba biti vaša velika zahvalnost za obilje darova kojima započeo i koji je vaš život od rođenja bio takav. Ne poznajem vas. Kad bi vas poznavala, mogla bih vam, u to sam uvjerena, nabrojati još više vaših talenata koji su osnovne pozitivne darosti Boga svemogućega. Ako je nastojite izgurati iz vašega života upravo i gazeći nogama, zašto sve gledate tako crno? Jasno stoji u vašem pismu, jedino ste vi u vašem razredu dobili jedinicu i zadaći, što po vama dokazuje da ste glupi. Možda ste u pravu, bez testa inteligencije ne mogu ni potvrditi, niti opovrgnuti vašu izjavu. Ipak jedno tomu proturječuje. Vi ste, sudeći po vašem pismu, izuzetno samokritični, ali samokritičnost je usko vezana uz inteligenciju. Maloumna osoba vjeruje svoje glavu da sve može, čak i kada zakaže. Vrlo vjerojatno niste dobili jedinicu jer ste glupi, već niste bili dovoljno pažljivi ili ste niste za zadaću dovoljno dobro pripremili. To je dakako povezano sa inteligencijom, naime s vašom sposobnošću razumijevanja i planiranja. Ali ne trebamo mnogo da se zakaže zbog obeshrabrenosti. Prezir prema sebi, kompleks manje vrijednosti jačaju osjećaj obeshrabrenosti i koče radnu sposobnost. Za vas je vrlo vjerojatno opasno vaše neopravdano preziranje. Vaš prezir, tako mi izgleda, počiva na krivom konformističkom sistemu vrednovanja. Vi ništa ne vrijedite jer ste debeli i glupi. Uzmimo da uistinu imate pravo kada se tako prikazujete. Vjerujete li da je čovjek bezvrijedan jer je debo i glup? Zaista. Zar još niste primijetili da vas vaša okolina time zaglupljuje? Zaključite na osnovu jedne ocjene, jednako nedovoljan da ste glupi. Poznajem mnogo pametnijih, stvarno inteligentnijih ljudi koji nisu imali uspjeha tijekom školovanja jer su sakupili previše takvih ocjena. Poznajem mnogo ljudi koji su sve razrede prošli s odličnim i vrlo dobrim uspjehom. Uspjeli su i u karijeri, koji su nešto postigli u životu, a ipak su se tako iskvarili da se čovjek može samo snebdivati na tolikim pogreškama. Ankatrin, dopustite da vam nešto kažem. Čovjek ne vrijedi samim time što skuplja petice ili četvrtice. Takozvani glupi može mnogo vrijediti, takozvani pametni baš ništa. Kad se osuđujete na osnovu takvog sistema vrednovanja, osudite život čovjeka. U tom slučaju samu sebe osuđujete. Ta time se poistovjećujete sa zastupnjajućim sistemom vrednovanja. Vi ništa ne vrijedite jer ste debeli, dajete mi do znanja. Vaš izgled ne uspija privući suprotan spol. Nažalost, ne pišete mi kako to debelo izgleda. Rijetko se događa da mlada djevojka predebela zbog endokrini smetnji ili poremećajeg metabolizma. U takvim slučajima ima pomoći. Pišite mi ako je u tome problem. No, imam već iskustva sa mnogim mladim djevojkama koje se osjećaju predebelo, premda je njihova težina sasvim normalna i prosječna. Zašto? Jer moda nalaže da budu štrkljave, jer se misli da je naročito lijepo i šik kada djevojka može ući u traperice broj 34 ili 36. Mora se ipak u zauzvrat stalno gladovati, a glad osobi šteti i mladim djevojkama. A sterilno znači u mladu pravu djevojku nedostatak njenje ispunjenosti. Slušajte, Ankatrin. Moderna mlada žena mora žrtvovati svoju pravu vrijednost kako bi bila toku kolektivnog pogrešnog mjerenja. Uviđate li da je to zapravo glupost? Dakle, vi ste navodno predebeli i zbog toga ste se našli glupoga dečka. Vi naravno ne želite nekog bezvrijednog, nekog pravoga želite.
ali ovdje vas želim ponovno potaći na razumijevanje i na razmišljanje. Zbog čega ste zaključili da je dečko blesav? Ili da možete naći blesavoga dečka samo zato što ste vi debeli? Natuknuli ste mi u pismu da vjerujete u Boga. Ostanite nepokolebljivi u svojoj vjeri. Bog nas, jer nas ljubi, obdaruje darom ljubavi. Toliko ima mogućnosti za ljubav, a tko ljubi, vrijedan je. Pokušajte i vi. Brzo ćete osjetiti kako ste sretni, jer je ljubav cilj vašega života. Uz mnogo pozdrava, vaša Katrin. Dragi slušatelji, poslušali smo odgovor Katrin na pismo jedne mlade djevojke. I ona je u ovom pismu dokazala zapravo da je svaki život vrijedan. Ma kako god izgledala neizlazna situacija u to doba razmišljanja kada su mlade osobe. Kada misle da je njihov život bezvrijedan. A zapravo ono najvažnije. Zdrava je, mlada, ima obitelj, ima roditelje, ima svoju braću. I kada se mi zapitamo koliko ima takvih slučajeva da to nemaju, mi ćemo onda znati vrednovati ono što jesmo. I plus uz to što je najteže palo, inteligentna je. Može učiti, može pamtiti. To što je dobila jednom lošu ocjenu ne znači nitko da je glup, da je bezvrijedan. Čak u istinu ja poznajem toliko osoba, su bili loši đaci u osnovnoj školi, ali da su se kasnije u doba fakulteta probudili i ostvarili dobre karijere, zavidne karijere. Neki su napustili našu zemlju radi bolje budućnosti, ali su se tamo ostvarili. I ne mora značiti ko ima loše ocjene ili ko je u tom trenutku nezadovoljan svojom fizičkom spremom, svojim izgledom, da u budućnosti kada prođu tinejdžerski dani, dani mladosti, neće se posvetiti tome tijelu, ispraviti tu možda svoju nezadovoljnost i svoju pogrešku zbog pretjerane gojaznosti. Zato što više voli jesti čips i slatko. Ne smijemo zaboraviti da imaju neki hormonalni problemi koji mogu utjecati na višak kilograma. Ali uz Božju volju i uz strpljivost i to se može popraviti. I kada znamo da uvijek postoji popravni u životu, osim kad umremo, tada više nema popravnog, tada više ne možemo ni za čim žaliti jer nas više nema. I svaki dan može biti nova borba, novi početak i trebamo biti samosvjesni da smo sebi najvažniji i da cijenimo onako kako izgledamo i kako razmišljamo. Ako pozitivno naravno razmišljamo. I naravno ako ljubimo. Ako vjerujemo Boga, ako ljubimo Boga, mi se ne trebamo čega bojati. Jer On je tu, On nas obdario talentima koji mi možda u ovom trenutku ne možemo i otkriti. Zato što i ne vidimo. Zato što smo nepažljivi. Zato što smo zaokupirani nečim drugim. Ali kada tada osoba prepozna svoje talente i iskoristi ih. Jedino ako ih sama ne želi prepoznati, onda i neće nikada zapravo ni vidjeti. Ali ako tražimo i gledamo ono što je kvalitetno u nama, jer svaki čovjek je dobio različite talente, samo ih treba pronaći i tražiti, kucati i otvoriti. Tada ćemo biti zadovoljni sa onim kako izgledamo. Dragi slušatelji, hvala vam što ste bili i večeras prvoj emisiji Svjedočanstva vjeri. U sljedećoj epizodi govorit ćemo o duhovnoj manipulaciji kod mladih ljudi. Ostanite i dalje na valovima Radio Marije. S vama je večeras bio urednik emisije Svjedočanstva vjeri Dražen Janko.